U tijeku je još i jedna arheološka kampanja na otoku Gnaliću. Međunarodni okupljeni tim na brodolomu i ovaj put otkriva nove detalje. A novi detalji neprekidno bude novu maštu. Priča o brodu koji je plovio prepun tereta i potonuo u Pašmanskom kanalu dobiva nove okvire. Istraživanje na Gnaliću započeli smo u stvari jednom kratkom probnom kampanjom 2012. godine. Riječ je o brodu koji je plovio na ruti između Venecije i Carigrada i koji je potonuo u kasnu jesen 1583. godine. U tom trenutku brod je natovaren dragocjenom robom, djelomično robom koja je namijenjena samome dvoru turskog sultana Murata III. I obnovi njegovog starog harema. Na brodu kažu nema čega nema. Iako kampanja traje već godinama, još uvijek iz mora vade velike količine novog vrijednog materijala. Neke od najupečatljiviji su ulomci staklenih čaša, venecijanske proizvodnje, datira kasno 16. stoljeće, čaša za piće. Nađena je velika količina stakleni perli, također muranske proizvodnje, datira kasno 16. stoljeće, te smo ustanovili kako je na samom brodolomu prevoženo 76 tipova perli. Dok dio tima roni, drugi dio obrađuje podatke. Prvi put sam došao u Hrvatsku 2012. godine i od tada svake godine dolazim kako bih pomogao u projektu. Radim 3D modele i integriram ih u arheološke nalaze. Sada radimo izradu baze podataka u GIS-u, znači geografskom informacijskom sustavu, kako bi u principu bilo lakše dalje manipulirati tim podacima, obrađivati ih. Kako bi ovaj već uigrani tim bio bliže Gnaliću, u Tkonu na otoku Pašmanu otvoren je i ured radnog kopnenog dijela. Uspjeli smo osnovati jedan mali institut na otoku koji se krenuo razvijati za sada u pravome smjeru. Nadajmo se da ćemo jednoga dana biti prepoznati i u domaćoj i u međunarodnoj stručnoj javnosti. A da već i je tako potvrđuju brojni kolege koji rade na projektu Gnalić.